Dobar dan svima. Evo, glavni državni odvjetniče, izjavu da se DORH postavio u položaju u kojem štiti kriminalce nisu dali neki političari, neki saborski zastupnici. To je moja izjava i vi to dobro znate. To je moja politička ocjena. I žao mi je, tužna sam, frustrirana zbog toga što sam morala doći do takvog zaključka. Naime, cilj mog političkog djelovanja da imamo jake neovisne državne institucije, a upravo je vašim dolaskom na čelo DORH-a narušeno povjerenje javnosti koje bi javnost morala imati u tijela kaznenog progona. S vama na čelu to jednostavno nije moguće. Da malo prevedem na drugačiji izraz naslov ili temu današnje sjednice. U suštini se ne radi o curenju informacija iz istraga ili izvida, nego je ključno pitanje koje mi danas ovdje želimo rasvijetliti: imaju li bivši političari, članovi HDZ-a kao osumnjičenici ili okrivljenici u postupku privilegiran položaj u odnosu na druge, odnosno jeste li vi kao glavni državni odvjetnik, a imajući na umu vaše ranije veze i povezanost s HDZ-om, pomogli HDZ-u u minoriziranju političke štete koja ovim uhićenjima nastaje? O terminu političke štete uopće želim govoriti. To nije posao glavnog državnog odvjetnika da barata terminima političke štete. Žao mi je što se niste referirali na vaš jučerašnji prijedlog da se iz istražnog zatvora u Remetincu vjerojatno sa kuglama oko nogu i prugostim pidžamama dovedu okrivljenici Šarić i Škorić da govore protiv sebe. Posao državnog odvjetnika nije da se bavi politikom i nije da ocjenjuje političku situaciju, a sigurno saborski zastupnici ne smiju govoriti da je netko za koga važi presumpcija nevinosti. Vi ste odvjetnica da ga se naziva kriminalcem. To jednostavno nije civilizirani vokabular koji je. Ali vi imate to pravo da govorite što hoćete, pogotovo ovdje u Saboru. Hvala vam. Dakle, i kolega Mažar je sada. Nikola Mažar.